Blagdan Svi sveti obilježava se još od 4. vijeka, a nastao je kao pomen svim mučenicima. Katolička crkva ovim blagdanom slavi kanonizirane, ali i svece koji su ostvarili ideal kršćanstva, a nisu kanonizirani. Osnovna poruka je zahvalnost s jedne strane gospodinu Bogu za primjere ovih svetaca, a s druge strane molba dragome Bogu da nas pomogne i dobrim ljudima da nas pomognu i da uzajamno pomažemo jedni druge kako bismo mogli, ponovimo to, napredovati u dobroti, plemenitosti, rasti u svetosti, odnosno posvećivati i sebe i ovaj svijet i tako, ako Bog da, zaraditi život vječni. Povodom blagdana Svi sveti misna slavlja služena su u cijeloj Bosni i Hercegovini. To je samo jedna od tradicijskih vrijednosti ovog blagdana. Groblja se obilaze, pale svijeće, nosi se svijeće. Tako, eto, to nam je tradicija. Ono što se izgubi, ne može se vratiti. A ovo što imamo ovdje, trebali bi čuvati, paziti. Dan nakon Svih svetih katolici će obilježiti dušni ili dan sjećanja na pokojnike. Sutrašnji dan nije samo spomen na pokojne, nego kroz spomen molitva za pokojne da dragi Bog bude milostiv i da i njih privede u ono što mi katolici obično nazivamo općinstvo svetih, zajednica svetih, to jest onih koji će zauvijek u Božoj blizini u vječnosti živjeti zajedno sa svim svetima. Blagdan i Svi sveti i dušni dan prema kršćanskoj tradiciji pomoći će živim vjernicima da ojačaju svoju i vjeru u zagrobni život, kao i nadu u Božju nagradu.